Danas ću s vama podijeliti nešto vrlo posebno. Znate li da Bog ima način da nam šalje točno ono što trebamo u trenucima kada smo najslomljeniji? U Bibliji postoje psalmi koji kao da su napisani posebno za vas, za vašu bol, vašu tugu, vaše sumnje. Danas ćemo govoriti o 2 psalma koje Bog šalje ljudima kada prolaze kroz najteže trenutke. Prvi je za one koji se osjećaju duhovno suho i duboko tužno. Drugi je za one koji se pitaju odakle će im doći pomoć. Ako se trenutno nalazite u takvom stanju, ostanite sa mnom. Ovo nije slučajnost da gledate ovaj video. Uskoro ću ugostiti i jednog posebnog gosta, starca kojeg sam upoznao u parku. Njegove riječi su me duboko dotaknule i vjerujem da će i vas. Ako podržavate psalme i želite čuti priču tog starca, pritisni pretplatu i u komentar napišite podržavam. I ako imate neko zanimljivo pitanja za našeg budućeg gosta, slobodno napišite u komentaru. Sve komentare čitamo. Prvi psalam koji Bog šalje kad se osjećaš u strahu je psalam 42. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne, Bože, za tobom. Žedna mi je duša Boga, Boga živoga, o kada ću doći i lice Božje gledati. Suze su kruh moj danju i noću, dok me svednevice pitaju, gdje ti je Bog tvoj? Duša moja gine kada se spomenem, kako koračah u mnoštvu predvodeć ih k domu Božjem uz radosno klicanje i hvalopojke u povorci svečanoj. Ovo su samo odabrani dijelovi psalma. U nekim epizodama ovog serijala čitat ćemo cijele psalme, od početka do kraja, u tišini, s prostorom za tvoju osobnu molitvu i razmatranje. Nekada ćemo ih tumačiti, nekada ćemo ih samo pustiti da govore tvojoj duši. Psalam počinje riječima: kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne, Bože, za tobom. Ova slika srne koja traži vodu nije slučajno odabrana. Srna koja žudi za vodom je u stanju krajnje potrebe, bez vode će umrijeti. Tako se i naša duša ponekad osjeća suha, žedna, u očaju. Možda se upravo sada osjećate kao da vam je duša prazna, kao da Bog ne čuje vaše molitve, kao da se nalazite u dubokoj tami bez izlaza, kao da su vam suze postale svakodnevna hrana. Psalmist kaže: suze su kruh moj danju i noću. To znači da je plakao toliko da mu je plać postao dio svakodnevice. Bog razumije vašu borbu. Ali evo što je najljepše u ovom psalmu, Bog ne osuđuje psalmista zbog njegovog stanja. Ne govori mu prestani biti tužan ili samo imaj vjere. Umjesto toga, on dopušta da se ta tuga izrazi. Bog zna da ponekad moramo proći kroz doline da bismo došli do planina. Psalmist sebi govori: zašto si potišten, o moja dušo? Zašto si uznemiren? Uzdaj se u Boga, jer ću ga još hvaliti. Ovo nije pozitivno razmišljanje. Ovo je čin vjere usred bure. Psalmist svjesno bira nadu, iako se ne osjeća ohrabreno. Drugi psalam koji Bog šalje slomljenim srcima je psalam 121. Ka brdima oči svoje uzdižem, odakle će mi doći pomoć? Pomoć je moja od Jahve, koji stvori nebo i zemlju. Tvojoj nozi on posrnuti ne da i neće zadrijemati on, čuvar tvoj. Ne, ne drijema i ne spava on, čuvar Izraelov. Jahve je čuvar tvoj. Jahve je zasjen tvoj s desne tvoje. Neće ti sunce nauditi danju, ni mjesec noću. Čuvao te Jahve od zla svakoga, čuvao dušu tvoju. Čuvao Jahve tvoj izlazak i povratak od sada do vijeka. Ova slika u 1. stihu, vezana za podizanje očiju prema gorama, je moćna. Kada smo u problemu, prirodno je da gledamo prema tlu,
prema svojim nogama, prema problemu, ali psalmist svjesno podiže pogled. Možda ste u situaciji gdje medicinski nalazi nisu dobri i ne znate što dalje. Financije su vam na nuli, odnosi se raspadaju oko vas, osjećate se potpuno sami. Psalmist postavlja pitanje koje i vi postavljate. Odakle će mi doći pomoć? Božji odgovor je jasan. Pomoć je moja od Jahve koji stvori nebo i zemlju. To nije apstraktna pomoć nekog dalenog Boga. To je pomoć od Boga koji je stvorio sve što postoji, uključujući i vašu situaciju. Kasnije vidimo da psalam kaže: ne drijema i ne spava, on, čuvar Izraelov. Dok vi gubite san od briga, Bog bdi. Dok vi mislite da ste zaboravljeni, on vas drži na oku. Vaš čuvar ne spava. Gospodar će čuvati tvoj izlazak i tvoj ulazak od sada pa do vijeka. To znači da Bog čuva svaki vaš korak i kada idete van u svijet i kada se vraćate kući. Svaki vaš pokret je pod njegovom zaštitom. Ako ste došli do ovog trenutka u videu, vjerujem da to nije slučajno. Možda se nalazite na jednom od ova dva mjesta. Možda ste poput crne koja žudi za vodom, duhovno suhi, umorni i tužni. Ili se možda pitate: odakle će mi doći pomoć? Gledate u svoju situaciju i osjećate nemoć. Evo što želim da zapamtite. Vaša tuga je valjana. Bog je ne ignorira. On je ne prezire. On je vidi. Vaše pitanje je legitimno. Odakle će mi doći pomoć? To nije pitanje nevjere. To je pitanje čovjeka koji traži Boga. To je pitanje koje otvara vrata susretu s njim. Za vašu žeđ, on je izvor žive vode. Za vašu nemoć, on je vaš čuvar, vaš štit, vaš oslonac. On ne spava, on ne odustaje od vas. Pozivam vas da napravite 3 jednostavne stvari. Pronađite ova 2 psalma u svojoj Bibliji, koje ću također ostaviti i u opisu videa. Pročitajte ih naglas, osobito onda kad osjetite da vam se srce slama. Dopustite Bogu da vam govori kroz te riječi. Ne žurite, čitajte polako, otvorite svoje srce. Ako imate vremena i pročitate u tišini, napišite mi u komentaru i pogledajte koliko vas ima. I zapamtite ovo, nije slučajnost što ste upravo danas ovdje. Bog želi da znate, vi niste sami, on vas vidi i on ima plan, ne za vaš kraj, nego za vaš izlazak, za vaš novi početak. Možda danas ne vidite rješenje, možda još uvijek hodate kroz dolinu suza, ali Bog je već pripremio izvor u toj dolini. Ako vam je ovaj video donio utjehu ili vas podsjetio da Bog nije daleko, podijelite ovaj video s nekim tko možda upravo sada prolazi kroz teške dane. Nemojte zaboraviti pretplatiti se na kanal da ne propustite videa koja pripremam za tebe. Čuvajte svoje srce, držite se vjere i vidimo se uskoro u sljedećem videu.